Dragi moji gledatelji, specijalno gledateljice nakon 50 godina života, u današnjoj emisiji ću vam govoriti kako ćete spriječiti najgore bolesti kralježnice uz pomoć korištenja najbitnijih minerala. Govorit ću vam što su bolesti kralježnice, zašto su žene u 50 i plus godinama u jako velikoj opasnosti. Reći ću vam koji su daleko najveće greške koje svaki dan radite i zbog kojih nikada u životu nećete izliječiti bolesna leđa, nego će ona biti puno gore u nekakvom vremenu ispred vas. Govorit ću vam kako kemijski sintetski lijekovi utječu na takozvano liječenje bolesnih leđa i naravno govorit ćemo o bitnim mineralima koji su, kako se uzimaju, da bi imali jednu izvanrednu informaciju o prirodnom načinu liječenja bolesne kralježnice. Boli jezik tijela, a kralježnica je njegov najiskreniji glas. Kad se pojavi, ona ne govori samo o tjelesnom umoru, već i o emocionalnom i duhovnom iscrpljenju. Kralježnica, taj čudesni stup koji nas uspravlja, koji nosi cijelu težinu tijela i života, često strada jer smo izgubili povezanost sa vlastitim centrom ravnoteže. U žurbi modernog života zaboravili smo disati duboko, hodati uspravno, hraniti se prirodno i poštovati tijelo kao hram duha. U mladosti se lako opraštaju grijesi i greške. Tada tijelo ima rezerve, ima snagu za oporavak. Nas godinama račun dolazi na naplatu. Sjedilački način života, neprestano gledanje u ekrane, kronični stres, manjak svježega zraka ili prirodnog svjetla stvara lanac slabosti, a kralježnica, koja bi trebala biti čvrsta, elastična, postaje ukočena i krhka. Mišići koji ju podržavaju gube tonus, a kosti postupno tanje, poput suhe grančice koja samo čeka trenutak da pukne. Jedan od onih najvećih problema što vi, moji dragi gledatelji, smatrate da je recimo bolesna leđa ili bilo koja druga kronična bolest sasvim normalan dio vašega starenja. Jer Bože moj, sasvim je normalno da imate 50-60 godina pa da vas bole leđa cijelo vrijeme. To je jedan od onih aspekata razmišljanja koje u potpunosti trebate maknuti iz svoga razmišljanja. Jer mi znamo osobe koje imaju 70, 80, 90 godina pa opet imaju zdravu kralježnicu. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Dalje što trebate razmišljati. Bol je znak neravnoteže, a neravnoteža se može ispraviti. Ali ne samo sa kemijskom tabletom, ne injekcijom, ne operacijom, već promjenom načina života. I kada razumijemo da kralježnica ne stari zato što brojimo godine, već zato što gubi ono što je u hrani, kao što su minerali, kretanje, sunčevu energiju i smirenost duha, tada počinje iscjeljenje. Zato se bolesti kralježnice moraju promatrati cjelovito. Tijelo, um i duh čine jednu cjelinu. Ako liječimo samo tijelo, a zaboravimo duh, bolest će se sama vraćati. A ja ću vam reći 3 najgore aspekta vašega razmišljanja što radite svi vi i zašto imate katastrofalno bolesna leđa. A to mogu reći uistinu, 26 godina liječim bolesne osobe sa bolesnim leđima. 3 aspekta su katastrofalna i svi ih praktično ponavljate. Prva je informacija koju trebate znati, da u potpunosti zanemarite zdrav način života, zdrave životne navike i zdravu prehranu kao dio nečega što vama treba. I onda još najgore je zapravo što svega radite, tražite brza, jednostavna rješenja i prije svega u formi kemijskih sintetskih lijekova. Kada oni više ništa ne djeluju, dobivate kemijske injekcije, kada vam oni u potpunosti unište tijelo i vašu kralježnicu, vi ćete završiti na operaciji. Jeste me shvatili? Nitko od vas ne smatra da zdrav način života, zdrava prehrana, zdrave životne navike i prirodni lijekovi su nešto bitno za vaše zdravlje. Svi mi itekako vjerujemo ono drugome, to je da ćemo popiti jednu tabletu i da ćemo biti zdravi, a to ćemo malo kasnije pričati malo dubinske. Kod žene nakon 50. godine kralježnica postaje posebno osjetljiva, jer se u tom razdoblju tijelo mijenja hormonalno i ubrzava se gubitak minerala. Pad estrogena znači slabiju apsorpciju kalcija, a time i brže starenje kostiju. Na to se nadovezuje manjak vitamina D zbog premalog boravka na suncu, te smanjeni unos bitnih minerala i vitamina zbog industrijski obrađene hrane. Sve to dovodi do procesa koji traje tiho, ali neumoljivo. Kralježci postaju porozni, diskovi gube vlagu, a tijelo gubi snagu iznutra. Bolovi koji se javljaju u donjem dijelu leđa često su povezani sa drugim problemima, a ukočeni brak često je povezan recimo sa stresom i puno toga.
Zato je svaka bol u kralježnici poziv da zastanemo, da se vratimo sebi i da se upitamo čime hranimo tijelo, čime hranimo svoj duh, gdje trošimo svoju snagu i energiju. Jer kada tek počnemo shvaćati da nešto pogrešno radimo u životu, možemo početi popravljati situaciju sa bolesnim leđima. Jer ovaj proces bolesnih leđa u suštini traje dugog niza godina. U super rijetkim situacijama netko može imati nekakvu ozljedu, nekakav udarac u leđa, pa ima katastrofalnih teških problema odmah. Međutim, ove teške kronične bolesti leđa koji su usput, moji dragi gledatelji, 300% veće nego prije 25 godina, dio su našeg razmišljanja i svakodnevnog liječenja. I ako je to sve tako fenomenalno, ako su čudotvorna rješenja nama na dohvat ruke, kao što su tablete, injekcije i operacije, ili da vas neko namjesti, ili da vas neko istegne, zašto za Boga miloga danas više nego ikada u povijesti imamo bolesnih osoba sa bolesnim leđima? I zašto su bolesna leđa broj jedan uzrok invalidnosti svih, a specijalno vas žena nakon 50. godine života? Jeste ikad čuli tu informaciju? Dakle, 50% invalidnosti praktično u cijelom Europi i razvijenim zemljama svijeta otpada na bolesna leđa. Ako je to sve tako fenomenalno. I prije nego što nastavimo sa emisijom, želim vam reći jednu senzacionalnu vijest. Moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, treći dio, u službenoj je u prodaju. Možete ju odmah sada kupiti na internetskoj stranici Mariolab.hr. Ovo je najveća, najdulja i najbolja knjiga koju sam ikada napisao. Jedan je prirodan nastavak moje 3 prethodne knjige koje se nazivaju Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i naravno Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. Ove 3 knjige i ova moja nova knjiga vas uči kako se putem zdravog načina života, prirodnih lijekova, spriječavate i liječite najgore bolesti modernog čovjeka. Zašto vam treba ova knjiga ili sve ove moje knjige? Specijalno jer ovakve vrste informacije nemate praktično nigdje. Ne u Europi nego u cijelome svijetu imate jako malo knjiga koji govore o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Imam još jednu veliku izvanrednu vijest. Zadnju godinu dana smo intenzivno radili da sve 4 moje knjige prevedemo na 11 stranih jezika. I moje knjige od sada su dostupne na rumunjskom, engleskom, njemačkom, talijanskom, grčkom, poljskom, bugarskom, slovačkom, turskom, francuskom i španjolskom jeziku. One su odmah sada svima vama dostupne na mojoj internetskoj stranici Mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa, samo vodite računa. Ove knjige koje su prevedene na sve strane jezike nisu dostupne kao tiskana knjiga, kao pisana knjiga, nego kao e-knjiga. A što je e-knjiga? To je knjiga koju vi kupite i u roku nekoliko minuta na vašu e-mail adresu dolazi knjiga u formi elektronskog formata, gdje onda ovakvu vrstu knjige odmah sad možete čitati na tabletu, na kompjuteru, recimo na mobitelu, i to vaša knjiga zauvijek i dobijete u roku nekoliko minuta. Dakle, svi vi koji dugo ste čekali, dugog niza godina, moje knjige možete kupiti, ali u elektronskoj formi. Sve informacije sam dole ispod video zapisa. Moja internetska stranica Mariolab.hr je prevedena i na sve vaš 11 stranih jezika. Pronađite ikonice gdje možete prevesti internetsku stranicu, kupite knjige i odmah ih počnete čitati. Naravno, nova knjiga je dostupna kao tiskana knjiga. Imate puno popusta na pakete moje knjiga. Drage volje, radim ovo da bi pomogao svima vama. Poklonite sebi nešto i vašima najbližima čudesne prirodne lijekove od Marija i moga znanja. Ajmo reći kako moderna medicina liječi samu kralježnicu i zašto se stvara začarani krug ovisnosti o lijekovima. Jer svaki put kada tijelo pošalje signal boli, umjesto da poslušamo što nam tijelo pokušava reći, mi ga ušutkamo tabletom. Privremeno olakšanje donosi osjećaj da smo nešto učinili, ali u stvarnosti bolest nastavlja napredovati u tišini. Nesteroidni protuupalni lijekovi poput ibuprofena, diklofenak i ketoprofena zaista mogu kratko smanjiti bol i upalu, ali cijena koju plaćate je vrlo visoka. Dugotrajno uzimanje ovih lijekova uništava želučanu sluznicu, dovodi do gastritisa i čira na želucu, uništava imunitet, a kod mnogih žena izaziva ozbiljna oštećenja jetre i bubrega. A bubrezi jetra su ključni za održavanje mineralne ravnoteže i čistoće krvi. I čim oni postaju oslabljeni,
dodatno se pogoršavaju situacije sa vašim leđima. Mišićni relaksanti poput diazepama i tiazidina daju privremeni osjećaj opuštenosti, ali ujedno smanjuju tonus mišića koji prirodno podupiru kralježnicu. Tijelo također postaje sve slabije i sve ovisnije o vanjskoj pomoći. Umjesto da jačamo mišiće, da prirodno liječimo, mi našu kralježnicu u potpunosti uništavamo kemikalijom. Jer su nama to tako leki, moji dragi gledatelji. Nego što nastaje, moji dragi gledatelji, o bolesnim leđima, želim vam reći jednu veliku vijest. Od nedavno u mojoj ordinaciji imamo mogućnost uz pomoć modernih tehnologija prevesti bilo koju medicinsku dokumentaciju ili upite za liječenje i konzultacije u našoj ordinaciji. Zato vam svima sada preporučujem, ukoliko imate bolesna leđa, bolesne kukove, bolesna koljena, imate reumatorni artritis ili bilo koju drugu bolest modernog načina života i želite saznati kako možete ozdraviti, želite saznati kako zdrav način života, prirodni lijekovi i zdrave životne navike mogu uistinu izliječiti vaše bolesti, nazovite moju ordinaciju na brojeve telefona +385 98 91 79200. Obavezno nas kontaktirate pismeno putem Whatsappa ili Vibera ili nas kontaktirate putem e-maila. I slobodno na pismenim putem sa bilo kojeg jezika u bilo kojem kraju svijeta pošaljite vašu medicinsku dokumentaciju. Napišite točno što vi želite liječiti, a mi u našoj ordinaciji ćemo to prevesti. I što je još bitnije, ja ću osobno za sve vas napraviti poseban program prirodnog liječenja, zdravih životnih navika i ciljanih prirodnih lijekova koji ćemo dostaviti na vašu adresu bilo kojem kraju svijeta. I vaš kompletan program prirodnog liječenja vama dolazi na vašu e-mail adresu, dobijete sve prirodne lijekove i onda uz moju pomoć liječite se. Nemojte se stidjeti, zovite nas, specijalno pišite, a mi ćemo napraviti sve da vam pomognemo. Ajmo govoriti o čudesnim kemijskim lijekovima kako djeluju na naše tijelo. Ajmo krenuti u onom drugom aspektu što često dobivate, a to će biti injekcije kortikosteroida radi bolesnih leđa. Kortikosteroidne injekcije koje se često prikazuju kao čudesno rješenje u početku donose olakšanje, ali dugoročno razaraju tkiva. Kortikosteroidi razgrađuju mišićna vlakna, slabe tetive i ubrzavaju gubitak koštane mase. Žene koje koriste godinama često završe stanjem kostima, povećavaju rizik od prijeloma i trajno oslabljenim imunitetom. Kada sve to ne pomaže, moderna medicina nudi posljednje rješenje, a to je operacija. Međutim, operacija kralježnice rijetko rješava uzrok problema. Ona može otkloniti pritisak na živac ili stabilizirati određeni segment kralježnice, ali ne može vratiti prirodnu elastičnost, snagu i protok energije kroz tijelo. Što više, nakon operacije često dolazi do stvaranja ožiljkog tkiva, smanjenje pokreta i bolova u drugim dijelovima leđa, jer tijelo pokušava nadoknaditi izgubljenu ravnotežu. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Još jednom se vraćam par minuta unatrag. Ako su sve ove medicinske metode toliko fenomenalne, zašto mi danas imamo 300% više bolesnih osoba od bolesnih leđa, a za 5 godina će biti vjerojatno 90% osoba preko 50. godine da će imati bolesna leđa? Jer shvaćate da mi radimo nešto pogrešno. I nama se kontinuirano prodaje priča da nijedna kronična bolest se ne treba rješavati sustavno, prirodno, nego sa brzim, jednostavnim rješenjima. Jel vi vidite koliko je to laž u svakodnevnom načinu razmišljanja? Samo jedna tableta, samo jedna injekcija. Evo, nedavno mi jedan gospodin došao i rekao je dugi niz ima godina bolesna leđa. Ovo je jedan mlađi gospodin koji je patio bolesnih leđa 15 godina. I on kaže, kada mene bole leđa, uzmem tabletu, injekciju ili odem kod jednog super poznatog čovjeka koji on meni namjesti leđa. Jeste mi čuli, moji dragi gledatelji? Mi vas namjestimo i vi ste poslije toga zdrava osoba. I on njega namjesti, on je zdrav kao pod navodnicima pola godine, godinu dana. I što se događa nakon svih tih situacija? Drugi put kad dođu simptomi, oni dođu, kao što sam malo prije rekao, sa osvetom. Budu puno gori. Jer vi ništa niste popravili. Dakle, vi ni u jednom segmentu vašeg razmišljanja niste riješili uzrok bolesti. A sve što želite riješiti uzrok bolesti, ne smanjivati simptome. Što znači smanjim simptom, a meni uzrok bolesti se pogoršava? I svake godine dok ne riješite uzrok bolesti, bit će sve gore i gore. Vi možete biti bolje par mjeseci, godinu dana, 2 godine i onda poslije toga bude sve katastrofa. I što duže vremena prolazite i duže ste u kroničnim bolestima, bit će katastrofa za liječenje. I onda mi punimo sve medicinske prakse, sve privatne bolnice, sve krcato puno osoba koji imaju bolesna leđa. I mi svi opet radimo jedno te isto. Tableta, injekcija, operacija, istezanje, lomljenje.
A nitko ne razmišlja o zdravom životu, zdravim životnim navikama i prirodnim lijekovima. Jer je to nešto što je baba Roga rekla i to je potpunosti bez veze i to će vam puno puta reći vaši liječnici. Jer ne trebate živjeti zdravi život, jel tako? Samo trebate dobiti injekciju i tabletu i onda ste super zdravi. Tko god tako živi, a veliki broj vas tako živi, onda ćete, kako bi rekao, ono što ste sijali, to ćete i požnjeti jednoga dana. I to je to, moji dragi gledatelji. Idemo dalje. Ajmo govoriti da prije svega tijelo nije stroj koji se može popraviti zamjenom dijelova. Ono je živi sustav koji traži cjeloviti pristup, a bol nikad nije neprijatelj. Ona je učitelj. Ona nas poziva da promijenimo način života koji živimo, što jedemo, dišemo i mislimo. Kada umjesto slušanja tijela posegnemo za kemijom, mi zapravo gasimo signal koji nam može spasiti zdravlje. Zato svaka žena koja se suočava sa bolestima kralježnice treba shvatiti, iscjeljenje ne dolazi izvana, već iznutra. Pravi lijek nije u ampuli, tableti, injekciji, već u vraćanju onoga što tijelo uistinski nedostaje. A to su minerali, vitamini i ostale situacije koje vama niko nikada u životu nije rekao da vama to sad fali. Ja ću vam sad reći što će vama uistinu pomoći u smislu minerala za bolesna kralježnica. Kada govorimo o bolesnim leđima, prije svega ćemo danas govoriti o onim aspektima našega leđa koje se najčešće uništavaju. To su kralježci, gdje vi u najvećem broju slučajeva imate uništenje hrskavice, imate uništenje kostiju koje propadaju, koje se sužavaju, koje se krive i mi sve što trebamo u naše tijelo, specijalno vi žene nakon 50. godine života, unositi magnezij i kalcij apsolutno svaki dan. Kralježnica je građena od kostiju, hrskavice i vezine tkiva, a njezina snaga ovisi o ravnoteži kalcija, magnezija i vitamina D. Ovi elementi ne djeluju odvojeno, oni su trojstvo koje čuva stabilnost kostiju, živčanog sustava i mišića. Kalcij je glavni građevni materijal kostiju i zuba. Bez dovoljno kalcija kosti gube gustoću, a kralježci postaju porozni i krhki, a žene nakon 50. godine trebaju oko 1500 mg kalcija dnevno, ali ne bilo kojeg oblika. Da bi se dobro apsorbirao, potrebno je koristiti kombinaciju kalcij karbonata, kalcij kelata i kalcij aspartata. I ta mješavina omogućuje da tijelo iskoristi kalcij upravo tamo gdje ga najviše treba, u kostima, a ne krvnim žilama. Magnezij je njegov tihi partner, on aktivira više od 300 enzima, održava elastičnost mišića i sprečava ukočenost generalno zglobova i vama treba otprilike magnezija minimalno 750 mg dnevno. Računate kalcij i magnezij treba svaki božji dan. 1500, 750 mg jer trebate u odnosu nekako 2:1. I to ništa ne funkcionira kvalitetno bez vitamina D. Magnezij, kalcij, vitamin D vam treba svaki dan ukoliko želite spriječiti artrovske promjene, bolesna leđa ili bilo koji drugi problem. I sad se vraćamo do onoga još velikog problema. Ima ih, mislim, puno zašto ste toliko bolesni. Ja samo želim reći ono iz moga iskustva što vam pomaže, a što vam je rapidno pogoršava zdravlje. Ajmo malo sad govoriti kako da mi unosimo kalcij, magnezij i vitamin D u svome svakodnevnom životu. Reći vam samo malo par primjera u kojoj hrani imate ovih bitnih minerala. Kada govorimo o mineralima, imate ih krcato u sardinama, lososu, špinatu, blitvi, brokuli, bademima, lješnjacima, sjemenkama sezama, čija sjemenkama, bućinim sjemenkama, integralnim žitaricama, jaja, kefirom i jogurtu, organski rikota sir, suhe smokve, banane, avokado, zobene pahuljice, gljive ili tamna čokolada, vi imate puno ovih minerala, vitamina u svakodnevnoj prehrani, samo što mi to naravno ništa ne jedemo. Ali opet vam napominjem, svi vi, specijalno vi žene nakon 50. godine života, i da jedete ovo sve svaki božji dan, vaše tijelo iz hrane ne uzima sve što njemu treba, jer vaša probava nije ista kao kad ste imali 20 godina. Loša probava, generalno sustav želuca i tankog i debelog crijeva je odgovoran za prerađivanje one hrane u minerale i vitamine u svakodnevnom životu. I što smo stariji, to je sve gore. Vi ste sa 20 godina pojeli, ne znam, jednu bananu i od te banane ste dobili 100% magnezija, 100% kalcija i svega ostaloga. Istu bananu pojedite sa 50-70 godina, nećete dobiti ni 50%. Nećete dobiti možda ni 20-30%. I zato vam uvijek, ako ćete me saslušati, naravno to mi apsolutno ne morate voditi računa o što vam ja govorim, možda je to bez veze, ali ja ću vam reći, eto što ja smatram da vama treba.
Apsolutno, ako mislite imati bolesna leđa, svaki dan treba magnezij, kalcij i vitamin D u čistim organskim preporučenim dnevnim dozama. Kada to ne možete dobiti iz hrane, vama trebaju specijalni dodaci prehrani, ali ne bilo kakvi dodaci prehrani, za Boga miloga, magnezija, kalcija, vitamina D. Daleko najveći izbor tih minerala, vitamina ili ostalih nutrijenata koje mi kupujemo su kompletno smeće. I ono što vi sve sad radite? Vi sad mislite da ćete otići u prvi dućan i kupiti magnezij i kalcij da ste riješili problem. Ajde da vam još nešto kažem što veliki broj vas apsolutno ne razmišlja u svome životu. Da li vi znate, moji dragi gledatelji, da je unos dugo vremena loših dodataka prehrani da nam mogu rapidno uništiti zdravlje? Ajde još jednom ponovimo ovu rečenicu. Loši dodaci prehrani koji se uzimaju dugi vremenski period itekako vam mogu naškoditi jer su ukrcati lošim kemikalijama, umjetnim bojevima, konzervansima i sličnima. Jer ne može, za Boga miloga, uvijek biti isto ako ćete kupiti magnezij i kalcij za 5 eura, 50 eura ili 500 eura. Jeste mi shvatili? Bolje nemojte ništa kupovati jer svi na kraju krajeva tražite brza, jednostavna i jeftina rješenja. A gdje to ima, moji dragi gledatelji? Nema nigdje. Vi ako znate visoko kvalitetnog proizvođača dodataka prehrani koji možete 100% biti sigurni da ima sve ove minerale, vitamine u svome sastavu, molim vas kupite ga, molim vas uzimajte ga. Ako slučajno ne znate koji su visoko kvalitetni dodaci prehrani koji sprečavaju bolesti leđa i ostale bolesti zglobova, ja ću vam preporučiti na mom dućanu zdrave hrane postoji nešto što se naziva optimalni set. Optimalni set vam izgleda otprilike ovako, moji dragi gledatelji. Dobite jednu kutiju, a ja ću vam preporučiti da kupite takve 3 kutije za 3 mjeseca. Uzmete nešto što se naziva optimalni set. Optimalni set vam je set, ajmo reći, najčišćih multivitamina što možete zamisliti. U ovome setu imate sve minerale, sve vitamine u čistim, prirodnim, organskim formama. I ovi dodaci prehrane su proizvedeni od jedne od najboljih kompanija na svijetu koja se naziva Fitline iz Njemačke. Ova kompanija radi preko 30 godina i ovaj dodatak prehrane je daleko najbolji dodatak prehrane što apsolutno imaju. Svi koji ga uzimaju preporode svoje zdravlje iz svih mogućih aspekata. Jer svi minerali, svi vitamini vam dolaze u jednom obliku praha koji mutite u jednome vodi, popijete 2 puta dnevno i slično. Vi ako želite poboljšati svoje zdravlje, dole ispod videozapisa kupite optimalni set 3 mjeseca i za 3 mjeseca ćete kompletno preporoditi vaše zdravlje sa ovim mineralima. Naravno, vi to ne morate napraviti, uzimajte naravno što god vi smatrate da je za vas dobro i naravno bit će onako kako bude bilo. I moji dragi gledatelji, htio bih vam za kraj emisije naravno dati jedno čitanje iz same Biblije i čitat ćemo nešto jako, jako interesantno. Govorit ćemo o Evanđelju po Mateju 28, 1/4. U Bibliji piše prazan grob, poruka anđelova. Po suboti u svanuće prvog dana sedmice dođeše Marija i Magdalena i druga Marija da pregledaju grob. Najedanput se zemlja silno potrese, anđeo Gospodnji siđe s neba i pristupite, odmaknu kamen i sjede na nje. Lice mu bilo sjalo kao munja, a odijelo mu bijaše bijelo kao snijeg. Od straha pred njim zadrhtaše stražari i postadoše kao mrtvi, a anđeo reče ženama: ne bojte se, znam da tražite razapetoga Isusa. On je ovdje, uskrsnuo je kako je rekao. Dođite i vidite mjesto gdje je bio položen i zatim krenite žurno i recite učenicima njegovim: uskrsnuo je od mrtvih i eto, pred vama ide u Galileju. Onda ćete ga vidjeti. Eto, to vam rekoh. A one sa strahom i ujedno sa velikom radošću smjeste ostaviše grob, te otrčaše, te se jave njegovim učenicima. Možemo reći, u ovim recima se skriva poruka buđenja i preobrazbe. Kamen nije zaklanjao grob. Simbol je tereta, boli i tame koje nas sputava, a trenutak kada anđeo silazi s neba i odmiče kamen. To je trenutak ozdravljenja, trenutak kada duša ponovo diše i kada tijelo počinje obnavljati snagu. Svaka žena koja osjeti bol u leđima pozvana je da u tom trenutku ne vidi samo bolest, nego priliku da se ponovo rodi, da promijeni način života, da se poveže sa prirodom, svjetlom i vjerom. Kada tijela primi prave minerale, kad se kralježnica hrani pokretom i svježim zrakom, kada se duša smiri u molitvi i zahvalnosti, tada se događa istinsko iscjeljenje. Zdravlje kralježnice nije samo u tabletama i u injekcijama, ono je vraćanje svjetlu, jer ujutro kada ustanete uspravite se svjesno. To nije samo fizički pokret, to je čin vjere. Pogledajte prema nebu, zahvalite što Bog postoji za sve nas. Zahvalite dragom Bogu, dragom Isusu, što nam je dao ovaj život i da nam daje mogućnost da se mi možemo oporaviti. Naše tijelo je čudesan
ne znam, najčudesnija mašina koja je ikada stvorena ikada u povijesti. Vi ni sami niste svjesni koliko puta nas tijelo obrani. Mislim, ja sam šokiran kad ja vidim ljude koji desetljećima žive katastrofa i opet dožive nekakve godine, a s druge strane vidite ljude u mladim godinama, 20-30 godina, koji su katastrofa bolesni. A današnja emisija je vezana za bolesti leđa. Ako vi ne vidite, molim vas, malo bolje razmislite. Vidite, sva naša djeca i mlade ljudi žive katastrofa. Pred ekranima smo, pretili smo, jedemo smeće od hrane, onak ćemo kasnije sve zalijevati lijekove. Ali vi ne vidite taj koncept koji je potpunosti pogrešan. A na osnovu toga svega zna se ko od toga najviše profitira. Oni ljudi koji su malo pametni, malo drugačije razmišljaju. I onda počinju živjeti drugačiji način života, počinju živjeti zdravije i žele biti zdravi. Jer vi niste za Boga miloga zdravi ako kontinuirano pijete lijekove. Mislim, meni je to toliko nebulosno razmišljati. Svi gutate lijekove, specijalno preko 50. godine. Valjda 95% osoba svakodnevno guta lijekove za dijabetes, za tlak, ne znam, za probavu i slično, ali ste zdravi, jel tako? Što bi se dogodilo, moji dragi gledatelji, da vi prestanete piti lijekove? Je bolest nestala, bi vam se vratila katastrofa. I to ono što ste vi u svoj velikoj zabludi. I svi razmišljate i svi hoćete. Znate zašto vam to govorim, moji dragi gledatelji? Dakle, to su moje svakodnevnice, moje svakodnevne praksi. Mene danas će zvati 100 ljudi iz svih krajeva svijeta i svi traže brza, jednostavna i jeftina rješenja. Pa gdje to postoji, moji dragi gledatelji? Zanemarivanje svoga zdravlja desetljećima i onda hoćemo brzo, jeftino i jednostavno. Mislim, to su zablude koje su katastrofa za sve vas. Ja sam tu da vam pomognem, kao što vam pomognem i sada. Širite ove informacije drugim ljudima. Zašto ne bi nekad ovaj moj video zapis podijelili sa nekim drugoj osobi ili podijelili sa društvenim mrežama? Možda je ovo nešto pametno što sam rekao, ali zapravo možda apsolutno nije. Jer ja zapravo ništa nakon 26 godina rada s pacijentima ne znam. I ovo pričam bez veze. Je li tako, moji dragi gledatelji? Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. Mi se vidimo drugi put. Lijepi pozdrav.